Poštovani gledatelji, dobrovečer, počinje regionalni dnevnik. Ostanite s nama i danas donosimo zanimljive priče. Evo koje. Od malih nogu uče o Europskoj uniji. Mališani iz Virovitičkog dječjeg vrtića Cvrčak priključili se obilježavanju Europskog tjedna. Dan otvorenih vrata Virovitičke srednje strukovne škole pokazali na koji način obrazuju više od 500 učenika. Pomponi i štapovi u zraku, blještavilo i gracioznost na parketu. Vodimo vas na 32. državni turnir mažoretkinja u velikim formacijama. Nakon jučerašnjeg predavanja predstavnika Europske komisije u Hrvatskoj Branka Baričevića i danas je u Virovitici nastavljeno obilježavanje Europskog tjedna. Informacijski centar Europe Direct u suradnji s razvojnom agencijom Vidrom i Virovitičko-podravskom županijom u središtu grada dijelio je promotivne materijale kako bi Virovitičanima približili Europsku uniju, sve njene prednosti i posebnosti. Kao i svake godine do sada, obilježavanju Europskog tjedna priključili su se i najmlađi Virovitičani. U vrtiću se igra, sklapaju se prijateljstva, ali se i uči. Mališani iz Virovitičkog dječjeg vrtića Cvrčak već su puno toga naučili o Europi i Europskoj uniji. Pa to je jedna zemlja. Koja? Gdje je ta zemlja? Malo dalje od Hrvatske. Što još znaš o njoj? Da ne pričaju isto kao mi. Nego kojim jezikom pričaju? Drugim. Možda mađarskim, engleskim ili bilo kojim. Možda engleskim, portugalskim, bilo kojim. A jel se u Europi priča i hrvatski jezik? Ne. A da bi o Europskoj uniji naučili još više, uključili su se u obilježavanje Europskog tjedna. Zato što je rođendan. Kome? Na Europi. Europa? Koji rođendan slavi Europa, ali znaš što? 68. Ja mislim da ćemo crtati zastave. Da. Koju ćeš ti zastavu crtati? Ja ću Europu. Ja ću Hrvatsku. A kak izgleda hrvatska zastava, znaš? Crvena je gore, a prava je dolje, a bijela je u sredini. Da. Mm-hmm. I znak naše zemlje je isto u sredini. Malta. Si čula za Maltu? Jesi, gdje je Malta? Al znaš? Blizu Hrvatske ili daleko? Daleko. Daleko. Ali ja ti živim u Hrvatski. U Hrvatskoj živiš. A jel ti živiš i u Europskoj uniji možda? Europski tjedan manifestacije kojom se u Hrvatskoj obilježava 5. svibnja 1949. godine, dan osnivanja Vijeća Europe, i 9. svibnja 1950. dan potpisivanja takozvane Šumanove deklaracije koji se u Europskoj uniji obilježava kao Dan Europe. U Virovitičko-podravskoj županiji manifestaciju kojom promiču pozitivne vrijednosti Europske unije organiziraju informacijski centar Europe Direct, razvojna agencija Vidra i Virovitičko-podravska županija. Imamo štand u centru grada gdje građani mogu doći do nas i dobiti promotivne materijale o EU i pitati na što ih god zanima o Europskoj uniji. Iako je Hrvatska već gotovo 5 godina punopravna članica, većini stanovnika još uvijek su nepoznate sve mogućnosti koje im ta zajednica pruža. Možda im upravo Europski tjedan otvori neke nove europske vidike. Najveća su srednja škola u Virovitičko-podravskoj županiji i više od 500 učenika obrazuju za 7 zanimanja. Na koji način to rade, danas su pokazali i javnosti. Srednja strukovna škola Virovitica otvorila je svoja vrata svima zainteresiranima, a posebice učenicima završnog razreda osnovne škole koji su u potrazi za budućim zanimanjem. Strukovnjaci su im pokazali zašto bi baš strukovna škola trebala biti njihov srednjoškolski izbor. Od gastronomskih delicija do prikaza vježbeničkih tvrtki. Virovitička srednja strukovna škola otvorila je svoja vrata i sve to pokazala javnosti. Barbara je sa svojim kolegama iz razreda predstavila poduzetničku ideju koju su osmislili na predmetu vježbenička tvrtka.
Pa vintage zapravo postaje sve moderniji i moderniji, nazad se vraća u modu i puno kod nas u školi pratimo taj vintage stil, tako se odjevamo i to nas je zanimalo i zašto ne. Učionici do pokazuju da poduzetništvo može biti i igra. Riječ je o simulaciji poduzetničkog pothvata u 4 zida, gdje učenici trebaju simulirati poduzetnički pothvat, napraviti poslovni plan i na temelju njega odraditi proizvodnju. Igru su prezentirali na danu otvorenih vrata srednje strukovne škole, ali često je ona i dio nastave. Vježbeničke tvrtke su predmeti koji imaju 3. i 4. razredi ekonomista i strukovne vježbe imaju 3. i 4. razredi komercijalista. I onda na početku napravimo tu vježbeničku igru da oni dobiju ideju o svom budućem poduzetničkom pothvatu jer oni osnivaju virtualnu vježbeničku tvrtku i kroz nju povezuju sve predmete koje su do sad učili u prethodne 2 godine školovanja i nadopunjuju to tijekom sljedeće 2 školske godine. U jednoj školskoj godini kroz ovu školu prođe više od 500 učenika. Trogodišnje školovanje ovdje stječu konobari, kuhari, slastičari i prodavači, a 3 su četverogodišnja smjera. Ekonomisti, komercijalisti i turističko-hotelijerski komercijalisti. Ne samo da daju zanimanja nakon završene srednje škole, nego i omogućuju zapravo i upise na fakultete, odnosno polaganje državne mature. A trogodišnja zanimanja su vrlo atraktivna na tržištu rada i evo koliko pratimo medije zaista su i tražena, pogotovo ova ugostiteljska zanimanja. A što su sve naučili tijekom trogodišnjeg školovanja, ugostitelji su predstavili i na danu otvorenih vrata. Naučio sam razne stvari, kako pripremati jela, kako dekorirati neka jela, učio sam stare načine kuhanja, no modernije jela sam radio. Nastojimo biti raznoliki, maštoviti zajedno s njima u suradnji sa učenicima, ali uvijek prilagođavamo razinu i standarde struke njihovim potrebama. A nastoje se u ovoj školi i zabavljati. Pub kviz u kojem sudjeluju učenici, ali i njihovi profesori, osim zabave, donio je i nova znanja. Ja ću pobijediti. Dobro je bilo, zanimljivo, poučno. Htjela sam spojiti na ovaj način profesore i maturante da malo vidimo i da malo izjednačimo znanja. Neka područja koja su možda profesorima bliska, neka su učenicima bliska i nadam se da sam u tom uspjela. Bilo je šarolikih pitanja, bilo je pitanja iz 4. osnovne do 4. srednje do opće kulture. Sve to u ovoj školi čeka i buduće učenike. A zašto upisati baš strukovnu školu, najbolje znaju sadašnji učenici. Preporučila bi onima koji se vide već kao neki ozbiljni poslovni ljudi, kao što se ja na primjer vidim u uredu ili slično, zato što škola pruža puno mogućnosti da se ti iskažeš, da pokažeš svoju kreativnost, da se razviješ, a ujedno i da naučiš. Škola je dosta zanimljiva, dosta ima prakse, to je zanimljivo, ja sam imao predrasude, joj moram praksu, ono, ali dosta je zanimljivo, radi se dosta sa ljudima. U školi se stvarno uči za život, nije bez veze, da samo moramo štrebati, nego stvarno možemo nešto naučiti iz ove škole. A vrata su ističu u školi svima koji žele ovdje učiti i usavršavati svoja znanja, otvorena svakodnevno. Pomponi i štapovi u zraku, blještavilo šljokica i osmisi na licima natjecateljica proteklog su vikenda krasili dvoranu osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić u Virovitici. Glasni su navijači bodrili svoje favorite na 32. državnom turniru mažoretkinja u velikim formacijama. Atmosferu je zabilježila i naša kamera. 17 plesnih udruga i klubova iz svih krajeva Hrvatske odmjerilo je snage na državnom natjecanju mažoretkinja u velikim formacijama. Maleni Niko bio je jedini muški natjecatelj, no svojim plesnim koracima pokazao je kako se bez problema može uhvatiti u plesni koštac s djevojčicama. Pa kad je moja seka plesala, kad je bila mala, onda sam ju ja gledao pa sam i ja htio. Tomu je i uspjelo. Maleni mažoreta na natjecanjima ostvaruje iznimne rezultate. Imamo jednog dječaka ovdje iz Garešnice koji je evo, do sada ostvario jako lijepe rezultate u kategorijama solo. Vidim ga danas i u grupi, to nas jako raduje jer su vrlo, vrlo teško dobiti dječake u Hrvatskoj u mažoret timu. Djevojčice ipak prevladavaju, a za ovaj su se turnir ističu dugo pripremale, no sve s razlogom. Bilo je naporno, uložile smo puno truda i počeli smo se pripremati
u drugom mjesecu. Naše djevojke i djevojčice su se pripremale vrlo vrijedno za ovaj turnir, zaista što je, zato zaista što je bitan, jer su to, kao što ste rekli, kvalifikacije za Europsko prvenstvo za Prag u srpnju i u 9. mjesecu naši timovi sudjeluju na svjetskom prvenstvu u Cape Townu. Samo je bit da budemo opušteni i sretni za to što radimo. A nakon nastupa plesne grupe Martinčice sretna je bila i Katja. Znači da mi nijednom nije opao ni štap ni pompon. Znala je, kaže, da suci prate svaki detalj. Mi suci gledamo dosta tog, znači nije ni malo lak posao. Imamo po 3 polja ocjenjivanja gdje se gleda, znači, koreografija, sama njezina izvedba, korištenje pozornice, kako se djeca kreću na pozornici, jesu li te formacije ravne ili neravne. Zatim tehnika tijela, kako izvode određene gimnastičke, akrobatske elemente, kako stupaju, podižu li jednako noge, sve, znači, do najsitnijeg detalja. Virovitičke mažoretkinje oduševile su suce. Turnir im je donio 8 zlata, 9 srebra i 1 broncu, čime su potvrdile titulu državnih prvakinja te se plasirale na europsko i svjetsko prvenstvo. Želimo im puno uspjeha. Stigli smo do kraja današnje emisije. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Do sutra, lijep pozdrav.